Mi žene moramo slaviti naš dan i lijepo je da se svi sjete i da nam kupe cvijeće. A kako vi obilježavate? Ili imate neki plan za sutra? Naravno, pa ja sam već rezervirao za svoje društvo. Pa naravno da je važno da ne obilježavamo dan žena. Prvo bi me moja ubila. To znači, koji je vaš plan za sutra? Pa za sutra je plan nekako lijepo cvijeće kupiti, buket, znači nekakvi ručak ili možda večerica je bolja. Pa zato jer su žene kao, da nema žena ne bi bilo muškaraca, realno. I u današnjem svijetu i prije su muškarci bili, ajmo reći, oni glavni, a sad se konačno došlo do toga gdje su i žene i muškarci jednaki. Pa mislim da je to tu negdje već sad još malo, žena ipak napreduju puno. Pa malo se poboljšalo, ali još uvijek smo manje. Ma jednako, nema tu nikakvih. Mi dvoje stvarno funkcioniramo savršeno, nemam šta reći drugo. Mislim da je dosta bitno zato što i dalje pozicija žena nije baš skroz izjednačena sa muškarcima, tako da mislim da je dosta bitno da se to obilježava. Malo da ih podsjetimo. Da ih malo posjetimo da su ipak ljepše strane. Ili imaš neki možda savjet za mlade dečke danas? Pa svakako da paze na cure oko sebe, mame, bake, sestre, pa također i cure nevezano i da nisu obitelj, samo jednostavno paziti na njih. Još pažljiviji od naših starijih. Znači moraju biti još pažljiviji. Evo, imaju prilike otpeljati cure u kino. Jednom da i mi budemo negdje čuvene. Inače smo uvijek negdje na zadnjem mjestu. Šta se kupovalo, čega se najviše kupovalo? Pa znači kupuje se sve od nekakvih lončanica, od ružica u celofanu, od buketa, od nekakvih trajnih ovih kao prepariranih ruža, stvarno sve. A jel najviše idu one ruže u jednoj? Tako je, ruže i karanfili, naravno, u svim bojama. I što šarenije. A jel možete možda prokomentirati kako je ekipa kupovala, starija, mlađa? Pa uglavnom mlađa populacija za sada. Da.